Koristim priliku da te pitam da li znaš zašto si stvoren i zašto živiš. Ako slučajno ne znaš odgovor, dozvoli mi da ti kažem razlog tvog i mog života. On zasigurno nije da bismo ovaj život proveli u igri i zabavi. Naprotiv, stvoreni smo sa svrhom, da se pokorimo stvoritelju, Allahu uzvišenom. Za uzvrat dobijamo dženet, vječni raj za uživanje, vječna mladost, nema više umiranja i nesreće. U to budi uvjeren 100%. Kao što si došao na ovaj svijet, tako ćeš ga i napustiti. I tako ćeš ponovo proživljen biti na budućem vječnom svijetu. I zato ne propusti da ti prođe još jedan Ramazan, a nisi pokušao postiti, nisi pokušao klanjati, ni dobra djela činiti. Znaj da ćeš umrijeti. Svi ćemo, možda već sutra, i da ti valja stati pred Allaha. Nama muslimanima je naređeno da klanjamo, da postimo, pa zato smo nazvani muslimanima. To je naš put, u tome je naša sreća i od toga nam zavisi vječni život. Hoćemo li biti od sretnih ili nesretnih? Moraš to da shvatiš. Šta te je to udaljilo od Allaha i namaza? Nemoj da prodaš vječni život i sreću za ovaj prolazni svijet i varljiva naslađivanja. Još nije kasno. Još si tu, među živima. Ramazan je idealna prilika za pokajanje, za povratak Allahu. Ambijent Ramazana je posebna prilika za svakog, pa i za tebe, da se malo više upoznaš sa Allahom, sa Islamom, sa namazom i sa postom. Ne propusti tu priliku, jer već sutra možda bude kasno. Do tebe.